dokumenti, petero urednika. Jedan zadatak, tražiti istinu. Emisija Hrvatskog katoličkog radija. Argumenti. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? A crkva je i ljudska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti. Poštovani slušatelji Hrvatskog katoličkog radija i cijenjeni gledatelji VTV-a, radiotelevizija Herceg Bosne, Plave televizije i Slavonsko-brodske televizije, lijepo vas pozdravljam na početku današnjih argumenata. Ja sam Branimir Gubić, danas govorimo o pastoralu mladih u vrijeme COVID-19. Zagrebački nadbiskup kardinal Josip Bozanić je u nedjelju 13. rujna predvodio zavjetno euharistijsko slavlje 289. zavjetnog hodočašća vjernika grada Zagreba i nadbiskupijskog hodočašća mladih Majci Božjoj Bistričkoj. Tom prilikom je rekao: u vremenskom odmaku od skoro 6 mjeseci vidimo da je zbog pandemije i naročito zbog potresa poremećen redoviti ritam crkvenog života i našeg pastoralnog djelovanja. Koliko je taj ritam poremećen zbog COVID-19 i kako se to odrazilo na mlade diljem Hrvatske, reći će nam naši današnji gosti. U studiju HKR-a pozdravljam veličasnog Kristijana Tušeka, povjerenika za pastoral mladih Zagrebačke nadbiskupije. Hvala Isus, lijep pozdrav. Pra Stjepana Brčinu, voditelja evangelizacijske zajednice Sveti Maksimilijan Kolbe na Zagrebačkom Svetom Duhu. Hvala Isus, Marija, lijep pozdrav. I fra Ivana Dominika Iličića, studentskog kapelana u Rijeci. Pozdrav, hvala Bog. Lijepo vas pozdravljam, dobro nam došli. Poštovani slušatelji, vas pozivamo da nam ostavljate svoja pitanja i komentare putem SMS-a na 099-460-9988 ili na Facebook profilu Hrvatskog katoličkog radija. Svjedoci smo situacije u kojoj smo se našli ovoga proljeća, tamo od ožujka pa i ranije, još uvijek se nalazimo, a i budućnost nam je nekako neizvjesna. Imali smo karantenu, potpuno zatvaranje, imali smo ograničeno kretanje, otkazivanje misa. Jesmo li se kao crkva snašli i uspješno nosili s izazovima, kako smo tad znali, putem interneta, društvenih mreža i na taj način smo održavali virtualno zajedništvo? Kako ste vi to doživjeli i imate li informacije kako je u to vrijeme bilo mladima? Veličasni Tušek. Pa ja mislim da, onako individualno možda gledajući, mislim da jesu više manje ljudi su se snašli, snašli smo se. Iako moram priznati da u razgovoru s jednim kolegom, nema dugo, on konstatira drugačije pa kaže možda se baš nismo snašli i možda baš nismo pronašli načina da nekako ljudi dobiju dojam da smo njim ipak blizu. Bilo je puno prijenosa, osobito kroz to vrijeme same izolacije i raznih i euharistijskih slavlja, onda i raznih katehetskih pouka i tako dalje. Smatram da je to dobro i sigurno da donosi plod jer ljudi to prate. S druge strane, u prilog nam je išao i onaj prijenos svakodnevni na Hrvatskoj televiziji. Ako se ne varam, statistike kažu da je to bio najgledaniji program tih dana, prijenos svetih misa, pa i to već puno govori. Mislim da tu još pronalazimo načina. Mislim da još sve to i za nas je nekako novo i dok se god ne izgrade i ne naprave nekakve, ajde nazovi, platforme, dok ne stanemo na noge u tom virtualnom svijetu, što naravno iziskuje i kvalitetu same tehnologije i pristupa i tako dalje. Za sad je, čini mi se, dobro i bilo je dobro, ali sigurno da može biti i bolje i nekako pristupačnije, kvalitetnije na koncu konca i sadržajno, ali ponavljam, čisto tehnički, čisto izvedbeno. Fra Stjepane, što vi mislite? Pa mislim da smo se uspjeli snaći onoliko koliko smo i znali i kao što je rekao već ovdje povjerenik za mlade, u onolikom tehnikom koju smo imali. Osobno sam odmah po prvom prekidu zatvaranja crkve, susjed koji nismo mogli imati održati u crkvi, došao sam na ideju da pokrenem uživo live na Instagramu. Čisto cilj toga je bio da odvratim pozornost od tog COVID-a, od straha, od onoga što su se borili tada tog trenutka svi ljudi. I pokazalo se jako zanimljivo, zapravo obećao sam im već prvi live da ću prenositi sve dok se ne otvore ponovo crkve.
Mislio sam da to mlade neće zanimati, međutim brojke su rasle svaki dan sa većim brojem pratitelja koji su se uključivali, redovito su znali u 8 sati navečer da će biti live prenos. Dakle, sadržaj tog prenosa je bio uvijek neki gost, neka tema. Ono što sam tada otkrio i vidio i sam sam rekao, da li ovo uopće ima smisla što radim? Pa ja zabavljam tu ljude. Pa rekao sam opet, pa dobro, ajde, ako ću ih zabavljati, pa ako ćemo odvratiti pozornost od ove situacije koja vlada, i to je dobro. I onda kada sam gledao da ponudim više duhovnog sadržaja, to jest misu, klanjanje, molitve i ostalo, rekao sam, tu ću vidjeti koliko zapravo mladi tu koji su sada na tim društvenim mrežama koji me prate svaku večer u 8 sati, koliko traže dubinu. I ovo što smo već čuli, najviše pratitelja i gledatelja je bilo upravo kada sam imao klanjanje, misu ili neke molitve ili nešto. Što hoću reći? Hoću reći da su u tom trenutku zaista mladi iskoristili ono što im se daje. I svi drugi, ne samo mladi, tako da mislim da je itekako imalo smisla i da je to ostalo jedno zajedništvo koje se poslije prenijelo u crkvu. Dakle, ja sam prenosio 45 dana svaku večer 8 sati live. I što se pokazalo? Prvi četvrtak, čim je popustila mjere da smo mogli imati u crkvi, imali smo, i mislim da 50% mladi koji su došli, ja sam se šalio s njima, jeste vi ovi Instagram župljani, oni su došli u crkve. Ja bih samo rekao jednu stvar u čemu se možda nismo dobro snašli. Dosta smo se svi snašli u prenosu misa, live-ova, ne znam, druženja virtualno. Nismo se svi dobro snašli da ljudima prenosimo tako i da im stalno govorimo da nakon kad to stane, treba doći u crkve. Dakle, ono što mene bilo malo možda zabrinulo je primjećujući i promatrajući crkve, da se nisu vjernici poslije vratili u crkve. Evo, možda ja mislim da se tu nismo dobro možda naglasili ljudima ili ne znam, nismo ih uspjeli dobro potaknuti. To je moje osobno mišljenje. Pre Ivane, vaše iskustvo, vi ste itekako prisutni na internetu, na društvenim platformama, pa ste imali dobru podlogu kad je došlo vrijeme karantene. Evo, kako ste se vi snašli? Pa kaže sama korona, ono talijanski znači krunica, korona do Rosario, pa mi je na srcu nekako došlo, evo, moliti krunicu isto preko Facebooka, to se ne bi prije sjetio možda. I vidio sam funkcionira i dan danas ljudi se uključuju u krunicu. Ne stignem baš svaki dan, ali kad mogu, molim je preko interneta, ljudi se uključuju. I onda sam se našao, jedemo koronom protiv korone, dakle koronom krunicom protiv ove virusne zaraze. I krunicu je dobro tako moliti, tu se stvarno stvori taj dimenzija zajedništva da se zajednički moli, ali sveta misa to je stvarno nužna situacija i nije idealno, daleko od idealnoga, i ne može misa preko interneta zamijeniti svetu misu uživo. Ali krunica već može ići, to i skoro sa virusom i bez virusa, dakle možemo imati molitve preko interneta, a misa bi bila samo stvarno za bolesne ljude koji ne mogu fizički doći na svetu misu, i moramo više naglašavati da je važno doći u crkvu na svetu misu. I u Hrvatskoj mislim da je situacija bolja nego li drugim zemljama, da se više ljudi vratilo u crkve i više ih je na kraju krajeva u nekoj statistici, i vratili su se lagano. Mogli bi se u većem broju još vratiti, nadamo se da hoće, ali ipak situacija nije tako loša kao što je negdje drugdje. Vidim ono, recimo po internetu u Americi i drugdje, ono, vrlo malo ljudi sa maskama, svi onako vrlo, ono, uplašeni i tako dalje. U Engleskoj, kaže mi sad jedna prijateljica, da jedna osoba došla na misu nakon 7 mjeseci praktički, nakon pola godine prvi puta. Nije bilo moguće uopće. Dakle, kod nas je to sve nekako puno blaže bilo i puno bolje prošlo nego mnogim drugim zemljama, i ljudi su se u većoj mjeri vratili, ali trebamo im više govoriti da se vrate na tu svetu misu uživo. A ove sadržaje, dakle, od molitava krunice ili nekih tako intervjua, razgovora, svjedočanstava, videa drugih tipova, to uvijek možemo objavljivati i biti na takav način prisutni preko medija, to je stvarno važno i pozvani smo to, neovisno o koroni ili o situaciji da s njom ili bez nje. Vi najbolje znate kakva je situacija kad ste vidjeli kad je karantena završila, koliko se ljudi vratilo nazad u crkve. Jedan od glavnih komentara ili prigovora bio je, evo i sad nam netko piše na Facebooku, tehnički je sve bilo jako dobro, izvrsno, ali Isusa nismo mogli primiti. Taj komentar i takve kritike su bile zaista prisutne u javnom prostoru, pa što ste vi, kad su vam ljudi tako došli i znali reći, što ste im odgovorili? Pa hvala Bogu da je tako. Takvi komentari zapravo pokazuju bit svega, a to je da su ljudi željni tog susreta s Isusom, odnosno da ga prepoznaju
pod prilikama kruha, odnosno prepoznaju ga u sakramentu. I dokle god ima takvih komentara, čini mi se da nema straha da će ono virtualno zamijeniti ono pravo, iako što kaže fra Stjepan, dogodilo se to. Dogodilo se to u jednoj mjeri ljudi, to je najveći, čini mi se, jek zapravo je imalo onaj papin, ona molitva papina i zapravo blagoslov koji je išao u smjeru oprosta. Mnogi su to zamijenili sa sakramentom ispovjedi. I mnogi su rekli pa papa me odriješio, jel, izgubili su onaj sam bit. Ali čini mi se dokle god je ovakvih prigovora da se nije primio Isus i da ga nisu mogli primiti, pokazatelj je to koliko je ljudima stalo i koliko njim to treba. I do koje mjere ima onih kojima nema zamjene za onaj živi susret s Gospodinom. Na nama je samo, ponavljam evo što kaže fra Stjepan, da nekako stalno i sami na to svraćamo pozornost. Sigurno da je ovo dobro, nužno je i treba biti u hodu, treba biti u tom tijeku svega onoga što i drugi nude na raznim drugim mjestima. Ali istovremeno ljudima ukazivati na ono bitno, a to je prvo iskustvo zajednice, ljudi koji zajedno slave i zajedno mole, i na koncu iskustvo Gospodina koji je prisutan pod sakramentima koje dijelimo, odnosno koje primamo. Fra Stjepane, jesu li među tim vjernicima mladi bili ti koji su bili u strahu ili ipak ovi stariji? Ja mislim da mladi, evo rekao sam da nakon odmah čim su se crkve otvorile, mladi su se većinom vratili. Mladi nisu toliko bili u strahu. Mladi su, imam osjećaj, stvarno puno lakše ovo se proživljavali i prolazili od možda naših zrelih vjernika. Međutim, ovo što smo već čuli, ja isto mislim i sam sam osobno doživio jedan poziv, jednu poruku, vi ste nam uzeli Isusa. Znači, mi ne možemo ugoditi svakome individualno. Znači, crkva je široka, velik broj ljudi, ljudi imaju različita iskustva vjere, osobna, načine, evo gledajte koji lom imamo oko pričešćivanja za ruke, na usta. Ono čega se mi svećenici držimo se poslušnosti. I mislim da je to sveto nešto. Dakle, ako mi papa kaže nešto ili moj biskup, trebamo se toga držati. Ići individualno, kritizirati, napadati svećenike, govoriti protiv toga, uzeli ste nam Isusa, dajte nam Isusa. Meni je recimo smiješno, meni je drago i ovo što kolega kaže, super je ta žeđ ljudi za pričešću. To je točno, ne može ništa zamijeniti, dajte mi Isusa, ok, ali sad smo u toj situaciji. Znači, zašto ne možemo se malo strpiti, pratiti i biti poslušni? To me malo muči. Jer ono što sam rekao, ok, prošla je izolacija, vratili smo se u crkve, pa di su svi ti koji su nas napadali po društvenim mrežama da smo im uzeli Isusa? Onda ih nema, nisu pune crkve. To je moj osobni dojam. Ima pojedinaca koji su došli. Ali veliki su prigovori bili dok smo bili zatvoreni, di smo, šta smo, sakrili smo se, da smo kukavice, da smo izdajnici Boga, crkve, ovako, onako. Kad smo otvorili crkve, di su? Jako ih malo bilo. Drago, jedna naša pratiteljica na Facebooku je napisala, pozdrav vama i gostima, oni koji su išli u crkvu prije ići će u najtežim situacijama, a nekima je izgovor korona. Dakle, baš na tragu ovoga što ste vi rekli. Korona je, neću reći bila izgovor, ali je bila razlog otkazivanja susreta mladih u Zagrebu. Zagreb je dodatno još i potres uzdrmao. Kako ste veličasni Tušek, vi to doživjeli u nadbiskupiji jer ste bili na neki način primorani to otkazati i sigurno ste u razgovoru i s mladima čuli kako je njima to teško palo, pogotovo možda onima koji su najviše bili u organizacijskom timu, ali i onima koji su željeli doći možda iz svih krajeva Lijepe naše pa i izvan. Da, dok je došlo do otkazivanja susreta, još ja nisam bio u službi povjerenika za mlade, ali tada već i na župi, evo sad tim više kako ulazim polako u službu, vidim da se dogodilo zapravo nezadovoljstvo, odnosno žalost na nekoliko razina. Prvo, to su mladi. Mladi koji su stvarno se pripremali za susret i koji u sebi nose iskustvo onih lijepih susreta u drugim gradovima i na drugim susretima Hrvatske katoličke mladeži. S druge strane, čini mi se i drago mi je zapravo, ako se to može tako reći, da je došlo do osjećaja te žalosti zapravo i među ljudima, župljanima koji su se pripremali prihvatiti, primiti mlade u svoje domove na smještaj. Nekako su cijeli grad, sve župne zajednice, osobito mi je drago što je u to bio i uključen onaj dio naše nadbiskupije
koji je možda osobito što se mladih tiče malo statičan, to je prvenstveno Zagorje, odnosno i Karlovački kraj, gdje su i manje župe i sredine nekako manje i mladi su više manje u Zagrebu, bilo radi studija, bilo radi srednje škole. Svi oni nekako su živnuli, svi su nekako čekali taj susret da će se evo makar taj vikend u toj župi, u toj sredini dogoditi nešto lijepo i nešto drugačije. Tako da i s te strane tu je nekako prisutan osjećaj žalosti. S treće strane, sigurno da je žao i nadbiskupiji, žao je svima koji tu nekako nose odgovornost. Međutim, nije evo bilo moguće, nije bilo moguće susret održati. Ponavljao sam već više puta i ponovit ću opet da sve ono što je pripremljeno, a pripremljeno je puno. Evo, velečasni Ivan Valentić, povjerenik prije mene i ekipa animatora, toliki na tolikim razinama su se stvarno trudili i pripremali i one detalje, tehničke stvari koje nisu vidljive, ali i one materijale, sve ostalo što je nekako pomagalo u pripremi za susret, to sve ostaje. Ništa od toga neće propasti. Svi smo nestrpljivi i svi čekamo trenutak kad će se objaviti novi datum susreta. Ja vjerujem da će do susreta doći. To je evo, stvarno i moje osobno očekivanje, moja želja. I vjerujem da ako i dođe i kad dođe do tog susreta, da će biti tim ljepši, tim radosniji, možda i posebniji, baš radi svih ovih okolnosti i nekako nam pomoći da s jedne strane možda i još više cijenimo susrete koje smo imali i s druge strane da se u ovaj koji je pred nama još više damo, možda s onim što je i naglasak zapravo, ne samo zajedništvo, nego baš zajedno gospodinu zahvaliti za sve ono dobro što imamo i što je usprkos i koroni i potresu ostalo sačuvano. Fra Ivane, vi ste studentski kapelan u Rijeci, vas toliko potres nije uzdrmao, ali jest virus kao i sve ostale. Vjerujem da su bili brojni pastoralni projekti i planovi isplanirani, ali da ste se morali prilagoditi situaciji. Pa koji su projekti bili otkazani zbog pandemije i jeste li imali alternativna rješenja? Pa nastavilo se naravno evo preko interneta, kao što smo svi manje više u Hrvatskoj nekako se uključili, tako smo mi u Rijeci isto. Bilo je dakle sadržaja koji su se emitirali preko interneta, sa studentima smo bili povezani, čuli smo se s njima. Evo ja sam kao kapelan i išao i tako zvat malo pitat kako ste, usput zamolio, ajde pošalji ovaj snimi kako moliš zdravo Mariju, slava Otcu, Oče naš ili ono omo Isuse, pa ću napraviti krunicu ovako sa živim osobama. Kroz te video snimke male i onda ispala jedna živa krunica gdje svaka osoba, jedan student, dakle jedna molitva unutar cijele krunice i onda sam to smontirao jedan video. To je onako bilo jedno lijepo vidljivo zajedništvo preko tog virtualnog projekta. Bile su evo kateheze, ali časni Josip i Maja su isto imali preko ovoga iz centra Bulešić, odnosno na ured za pastoral mali smo to isto emitirali što ide četvrtkom, tako da to se nastavilo. I bili smo povezani u molitvi i čuli smo se sa studentima, svakako i s mladima. Dakle, nije nas to moglo spriječiti da budemo povezani, a neki projekti su malo ono se odgodili, pa će se nastaviti. Nadamo se evo sada u ovoj akademskoj godini koja nam se bliži i vjerujemo da će to biti sve dobro, da neće moći korona to spriječiti. A što je sa susretima nakon karantene, nakon proljeća, došlo je ljeto, jesu li bile neke pojačane aktivnosti u Centru mlade za Rijeka i što su mladi rekli s obzirom na iskustvo ovog virtualnog zajedništva i sad ovog fizičkog novog normalnog, imate li neka posebna svjedočanstva? Ma, naravno da 100 puta bolje uživo, to je to. Čak jedan smo čekali da se vidimo uživo i bilo je, hvala Bogu, već je bilo uživo susret, tako što je rekao i fra Stjepan, vratili su se vladi, vrate se oni brzo, tako da, bilo je čim se moglo, već je bilo, ajmo reći, pa po tim mjerama malo ovo ono, ali ipak ajde, spivali smo sad i feštu, još je bio Bulešić, iako je termin ljeti, mnogi studenti nisu u Rijeci, ali nakupilo nas, bilo nas, pa smo i feštali na Bulešića, sad prije, nedavno, evo. Je li se feštalo u Mariji Bistrici, reći će nam veličasni Tušek, evo vi ste već mjesec dana povjerenik. Malo manje. U uvodu smo spomenuli zavjetno hodožašće u Mariju Bistricu, vi ste također bili s mladima, gledali smo fotografije, ponešto smo objavili na portalu Hrvatske katoličke mreže, pješačili ste s njima, kakva su bila iskustva, imate li vi pokoje svjedočanstvo? Pa svima nam je bilo drago što zapravo i to nas je iznenadilo, to je broj mladih. Običaj je bio, to je svima poznato, subota je bila posvećena mladima, oni nisu išli sa pješacima iz samoga grada, nego bi išli svojim vlakom, prijevozom do Konjšćine, pa onda pješke.
već bi negdje oko 11:30 bili u samome svetištu, imali misu i popodne svoj program, pa bi dočekali pješake. Ove godine smo ih pozivali nek se pridruže hodočasnicima iz cijeloga grada i to nas je stvarno iznenadilo. Mnogi su mladi krenuli i iz Čučerja, kaže biskup Ivan, puno ih je išlo ujutro u 5 iz katedrale, što je onima koji obično iz katedrale idu također bilo iznenađenje. I to je zapravo lijepo. Opet su pokazali u susretu, evo na samoj Bistrici, pokazali su i to mi je zapravo drago. Jedan od komentara je bio, kaže, pa žao nam je što nema onog redovitog programa, ali nam je drago jer smo ove godine ostali fokusirani na ono bitno. Po dolasku u svetištu imali smo pokorničko bogoslužje, ispovjete, euharistijsko klanjanje, službu svjetla, taman smo došli malo pred večernju misu pa su mnogi sudjelovali na večernjoj misi i nije se izgubila zapravo ona ljepota susreta na samoj Mariji Bistrici. Možda smo često puta, i to mi je žao, uvjetovani brojem. Pa imamo potrebu reći bilo ih je ovoliko ili onoliko, bilo nas je i tako dalje. Ove godine to je nekako palo, hvala Bogu, u drugi plan. I zapravo smo došli do onoga što je najvažnije, a to je da jesmo zajedno, da vidimo da mladi žele to i možda propitati onda i zapravo način što njim nudimo, odnosno na što stavljamo naglasak. Prošlih godina i moje iskustvo Bistrice uvijek bilo lijepo, onaj šator i program u šatoru i tako dalje. Mladi bi tu pokazali svu svoju radost i zajedno i pjevali i plesali i svakakvih drugih programa. Međutim, s druge strane, ponavljam, evo ove godine ove okolnosti pokazale su da mlade, uz to što žele sigurno i ovaj sadržaj, zapravo mladi sami stavljaju naglasak na ono drugo, a to je upravo molitva. To je iskustvo zajedničke molitve, iskustvo zajedničke šutnje, na koncu iskustvo evo zajedničkog hoda. I bilo mi je drago što sam bio evo i dio tog hoda. Meni kao povjereniku je Marija Bistrica dobro došla, jer smo se nekako bolje upoznali, opustili, pa mislim da će i, hvala Bogu, i daljnja suradnja onda u svjetlu Marije Bistrice biti nekako lakša. Ali evo, mislim da je dala ploda i ove godine da plod neće izostati, baš, evo suprotno ponavljam, možda nam dođe dobro kao svojevrsni ispit savjesti, ispit rada zapravo i možda modela koje u budućnosti treba tražiti. Fra Stjepane, ne možemo ne spomenuti Antonovski hod mladih koji se ove godine drugi puta održao. Dakako u nešto drugačijim prilikama i okolnostima, no mislim da možemo svi skupa biti zadovoljni, pogotovo vi iz broja mladih koji su se odazvali. Kakva su bila vaša iskustva i svjedočanstva mladih, jeste li većinu njih zapravo tad vidjeli fizički? Uglavnom većinu da, većina je bila i prošle godine. Kao što je rekao kolega, nećemo se faliti brojem, ali na prvom Antunovskom hodu je bilo jako nagađanje oko tog broja. A onda smo ove godine rekli, ne, nećemo nagađati ove godine, nego ćemo staviti ljude u Dubravi da prebrojimo koliko nas ima. Ono što sam zaista bio iznenađen nakon ove situacije, dakle to je bilo jako friško, nije se znalo uopće o čemu moći održati. Meni je bilo stalo do toga da održim taj hod, pa sam rekao, ba makar ja uzeo križ i zastavu i još dvoje, troje mladi sa mnom, samo da možemo reći da održani i drugi, u takvim okolnostima kakve jesu. Međutim, onda gospodin je dao da se te situacije, brojke se počelo mijenjati. Onda sam pisao za dozvolu epidemiolozima i svim ostalima, pošto je to vanjski Antunovski hod, bili smo vani, dobio sam dozvole i vjerujte mi da sam očekivao, ako dođe do 300 ljudi, ja sam prijavio 300 ljudi, ako dođe 300 ljudi, to će biti super. Na kraju smo se zaista iznenadili brojem mladih, ali onom radošću s kojom smo prošli kroz grad, to zajedništvo i molitva, stvarno je bio jedan doživljaj neopisiv. Meni je jako važno u tom hodu da to nije klasični hod, da mi samo ne hodamo ko ovce ulicama, nego da se tu osjeti molitva, zajedništvo, pa ovo što je rekao isto povjerenik za mlade, da se tu baziramo na sakramente. Dakle, mi smo krenuli svetom misom, a završili klanjanjem. Ali ta radost koja, ja sam rekao, ti mladi ako ne dobiju živo iskustvo Boga, radost i sve ono, zbog toga i dolazi. Dakle, oni će se onda vratiti sljedeće godine. Meni je osobno, zaista sam zahvaljivao Bogu na tom blagoslovu kad sam vidio njih onoliko i onda sam shvatio zapravo kolika je potreba njihova za takvim zajedničkim sadržajem. Ali bilo mi je lijepo vratiti na trg, pogotovo kad smo došli na trg. Onako ne hladan trg, ne vozi tramvaj, nema ljudi, sve još uvijek onako pod strahom, od potresa, od covida. Dakle, kad smo unijeli onu radost, ljudi su tako bili oduševljeni, sretni. Dakle, ja nisam doživio jedan pogled nečiji da je bio usmjeren prema nama, a da nije bila radost. Dakle, svi su ovako doživjeli taj nekako hod ove godine dosta drugačije i blagoslovljeno.
Vjerujem pa da čak nije. Su, evo moram to istaknuti, čak su nam se pridružili Riječani koji su došli jednim autobusom, dakle Josip Ende u suradnji sa njim dvojicom. Mi smo išli kod njih na koncert Rijeka Milosti, oni su došli evo sada bili k nama. Biće toga još. I naravno, i to proširujemo sada tu suradnju, evo ovo ljeto se ostvarilo i sa mladima u Međugorju, očekujemo i njih sljedeće godine i tako. Na Antunovskom hodu mladih je bilo i nešto starijih. Je, Bogu hvala na njima, ja uvijek kažem neka mogu doći i hodati oni koji se osjećaju mladi. Vi znate ko je Sveti Antun, tako da tu nekim ljudima ne možemo uskratiti Svetoga Antuna, tako da za Svetoga Antun može sve. A ovaj autobus mladih iz Rijeke je došao, to su došli mladi? Da, da. Nije bilo starijih vjernika? Osim Dominika. Ja sam u duhu bio. Ja nažalost nisam mogao fizički biti jer morao sam na drugom mjestu biti taj vikend ali se išlo, jel? I nastavit ćete, to ste sad obećali ovako javno. Nedavno je objavljeno istraživanje Zadarske nadbiskupije koje je provedeno na 750 vjeroučenika. Na temelju tih rezultata je izrađen i jedan katehetski priručnik, a inicijator je bio Zadarski nadbiskup Želimir Puljić. Ono što je zabrinjavajuće je to da je istraživanje otkrilo da većina srednjoškolaca podupire pobačaj i istospolne brakove, da kako to nije u skladu s kršćanskim naukom, a većina tih koji su bili na neki način anketirani su bili polaznici prvih i drugih razreda srednje škole. To je tako jer je u Zadarskoj nadbiskupiji to vrijeme za primanje sakramenta potvrde. Što mislite koji su tome razlozi? Evo, Fraj Ivane, možemo od vas početi zbog takvih stavova. Što mislite, zašto mladi tako misle i razmišljaju? Da, zbog prejakog utjecaja okoline i medija. Oni to osjećaju kao neki mainstreaming koji je jednostavno takav i nemaju hrabrosti mu se suprotstaviti, uzimaju ga zdravo za gotovo, to je tako, tako misli većina i moram i ja tako misliti. I to je jedan plan stvaranja jedne nove civilizacije, ono stvarno, nove generacije koje će biti tako izdoktrinirane, pogubljene, izmanipulirane, da im budu umetnute neke drugačije vrijednosti i da oni budu većina. U tom smjeru se nekako medijima ide, ali mi vjerujemo da je Bog jači i da uvijek nađe odgovore i da će se mnogi ti mladi koji su tako sad u tom trenutku izmanipulirani i to prihvaćaju kao zdravo za gotovo, da će se naći načina kako će neko do njih doprijeti i potaknuti ih na razmišljanje i da možda i razumski i svojim srcem shvate da to nije dobro. Lakše ih je možda baš kroz taj abortus, baš sam sad nekim tako u Rijeci sreo neke mlade, ja ih zovem banda pod navodnicima, tako se skupljaju po ulicama. Vidi se da su prepušteni sami sebi i to su u principu dobre duše, dobri mladi, pogubljeni, ali dobri u dubini sebe. I s njima pričam i taj jedan vrlo je lako shvatio da abortus nije dobar. I on voli svoj život, kaže. Pa da, ne bi ni mene bilo, to je rekao. I hvala Bogu da sam se rodio. Jer to je to dijete koje je prepušteno u ulici reklo. I to mladi mogu shvatiti. Ali nažalost, previše su izmanipulirani, previše dakle, se osjećaju prisiljenima prihvatiti tu struju koja je stvarno nametnuta. Baš je nametnuta i dominantna u tom nekom mainstreamu. Koja je uloga onda crkve? Treba li se crkva nametnuti sa svojim pastoralnim projektima, planovima, katehezama, studentski ste kapelan? Razgovarate li o ovim temama dovoljno da biste na dobar dio mladih koji k vama redovito dolaze mogli utjecati? Nama je teško to na neki masovni način nametnuti, možemo to pokušavati, se boriti za neki prostor u tim mainstreaming medijima, ali ono što mi možemo imati svoje medije i malo po malo raditi, tako kapilarno i nije uvijek presudan taj broj, što smo sad evo svi nekako rekli i razumijemo, dakle nije bitan broj, nego shvatiti to, jedna osoba je bitna, jedna je neprocjenjiva, ići tim, ako treba nekad i kapilarnim sporim putem, individualni rad s osobom, pa i preko medija, ako će biti za manje mase, nema veze. Neki jedna osoba to shvati srcem i doživi iskustvo Boga, to je neprocjenjivo. Onda će ta jedna osoba moći dalje u svom stvarnom životu, konkretnome ljude susretati i kapilarno onda ovo društvo snagom Duha Svetoga mijenjati. I to je naš fokus. Dakle, možemo i taj kapilarni rad, a ako uspijemo nešto nametnuti na neki širi način, opet treba i to iskoristiti. Ali u konačnici Bog ne nameće, nego opet ostavlja slobodu, ali traži prostore. Treba nam prostor. Kako? Da ponudimo. Fra Stjepane, mlade su pitali, pa su rekli, dakle, koji su se odazvali tom istraživanju,
podržavaju spolne odnose prije braka, kontracepcijska sredstva, probu za brak, pobačaj, legalizaciju spolnih brakova, homoseksualna iskustva, rad nedjeljom, eutanaziju, upotrebu lakih droga. Dakle, to su mladi sa svojih 15 i 16 godina. Meni je žao što se ne može provesti ili bi trebalo provesti neku anketu na razini Hrvatske. Jer mi često živimo od stare slave, znate. Mi se kao iznenađeni tom anketom. Pa ja ne znam ko se može iznenaditi. Onaj koji je u pastoralu i koji ima otvorene oči, koji je u kontaktu s ljudima, on se neće iznenaditi na ovu anketu. I zašto ovo govorim? Možda malo kritički zvučim. Ali, kad bi mi napravili anketu na razini Hrvatske, mi bi puno vidjeli da one brojke kojima se mi dičimo, katoličkom Hrvatskom, ne stoje. Dakle, mi možemo, imamo krsne listove, imamo naslov da smo katolici. Ali jesmo mi praktični vjernici. A praktični vjernik se ne obraća samo u srcu, nego i mentalitet. To je ono kao što imamo kod naših političara. Kažu, ja sam vjernik, ali ću u saboru podizati ruku za pobačaj. Dakle, nismo se obratili, mi trebamo imati misli koje su misli Isusa Krista. Dakle, što hoću reći? Mene uopće ne zabrinjava ovo, zato što trebamo to samo pametno iskoristiti. Sada znati odgovoriti na to. Ok, pa ali nama treba već taj dokument da nam neko kaže da je to tako. Da nam kažu u facu da ne znamo raditi. Ja mislim da nam je to sada izazov. Nama svećenicima, biskupima, cijeloj crkvi. Ok, i što ćemo sad? Kako ćemo odgovoriti tim mladima? Je li papa 100 puta govorio o reevangelizaciji kršćana? Kad ćemo mi shvatiti da u Hrvatskoj treba početi raditi reevangelizaciju vjernika, ne pogana, ne oni koji nisu kršteni? Mi trebamo prvo reevangelizaciju oni takozvani koji kažu da su vjernici. A to je najteže. Kaže, ja sam vjernik, ali imam svoje mišljenje. Ja sam vjernik, ali se zalažem za abortus. Ja sam vjernik, ali sam za ovakav ili onakav. Pa to je neka privatna vjera, sorry. I to je ono što mene ne iznenađuje, takva anketa, ja bih volio da nam pljusnu jednu anketu za cijelu Hrvatsku, da onda znamo, aha, imamo to stvarno stanje, za one, rekoh, za one koji to ne vide svojim očima. Često držim te duhovne obnove, pučke misije ili ostalo. Vrlo ti je jasno odmah kad uđeš u crkvu stanje crkve. Vrlo jasno. Kad ti dođeš u crkvu i imaš punu crkvu bakica, Bogu hvala na njima, ali nema srednje dobi, nema mladi, nema muškaraca. Jel to teško proračunati da za 5 godina, 10, kad te bakice umru, da će ta crkva ostati prazna župa? A ne borimo se za podmladak. Jel nam treba neku anketu napraviti da počnemo raditi? I što sada? Rekoh, neću sada da ispane da kritiziram. Ali ok, hvala Bogu na ovoj anketi. I sada, što ćemo napraviti? Na nama je sada odgovornost. Da li mi trebamo reevangelizirati te mlade i na koji način? Hoćemo li više udariti se u glavu, promijeniti stil našeg pastorala? Znači, danas imamo, doslovce smo se nekako podijelili. Ako pokušavaš naći nove modele, onda si luđak. Onda on gleda nešto izmišlja tamo, onda on nešto, ne znam, ovako. A vidimo da ne funkcionira stari način. To je očigledno pokazatelj da naš način kateheziranja ne funkcionira. I hoćemo mi to sebi priznati ili nećemo, onda ćemo trpiti ovakve brojke. Ja bih samo rekao, neću biti pesimista, ovo nam je dobar poticaj da razmislimo što i kako dalje. Časni Tušek, ovo su dakle istraživanje relevantno za Zadarsku nadbiskupiju, ali ako bismo napravili presliku na cijelu Hrvatsku, recimo za Zagrebačku nadbiskupiju, ako ćemo konkretno, što činiti? Da li krenuti s viših razina, vi ste povjerenik za pastoral mladih, ili je na pojedincima da sami pokrenu neke stvari u svojim župama, iako će možda izgledati kao klauni, što je rekao fra Stjepan, pa će im se drugi smijati. Dakle, imamo sad istraživanja i što sad s njima? Prvo moram reći da potpisujem svaku riječ koju je sad izgovorio fra Stjepan i to je istina. Često smo puta nekako, možda opterećeni mišljenjem drugih, govorim iz perspektive samog pastoralnog radnika, odnosno svećenika koji trudiš se evo nešto napraviti. Pa onda ako se tu lako daš pokolebati mišljenjima ili izgovorom drugih, onda teško da ćemo napraviti išta. Slažem se da ne treba ići pretjerano za nekakvim statistikama, jer bi nam trebalo biti jasno da očito neke stvari ne funkcioniraju kao što su funkcionirale prije 30 ili ne znam koliko godina. Sigurno da treba pronalaziti nove načine. Međutim, ja moram priznati da možda zvuči preoptimistično, ali nisam u prevelikoj zabrinutosti. Zašto? Često sam i često govorim ljudima i u katehezama i u homilijama, mi propovijedamo, mi navještamo, ali oni, radnici, studenti i tako dalje, ljudi laici na svojim radnim mjestima i u svojim životnim okolnostima mogu biti i često puta jesu
evangelizatori neposredniji nego mi. Susreću puno različitije profile ljudi. Ako će taj čovjek u srcu nositi živo iskustvo vjere, koje onda zahvaća i moj stav, zahvaća moje razmišljanje, cijelo moje biće, onda će uspjeti i sam navijestiti, odnosno sam donijeti stav koji proizlazi iz evanđelja. Ista stvar je s mladima. Koliko se s mladima radi? Tolike zajednice. Od skaca, od raznih studentskih vjeronauka, od frama, od župnih zajednica mladih. Pa vjerujem da tamo nisu mladi koji su došli samo radi druženja. Došli su radi formacije. Došli su jer žele nešto čuti. Došli su jer žele dublje ulaziti u bit vjere, odnosno načina kako tu vjeru živjeti i radosno svjedočiti. Dokle god je toga i dokle god je tih mladih, na koncu vjerujem da se s jedne strane obistinjuju one riječi pape Benedikta, odnosno profesora Ratzingera, da će crkva postajati sve više slična prvoj zajednici, manja zajednica koja na sebi nosi teret čega? Biti kvalitetan kvasac društva, biti kvalitetna sol društva. Dokle god je ovih zajednica mladih i mladih koji baš živom vjerom i radosnim srcem i prolaze katehezu i sudjeluju u raznim zajednicama i ozbiljno drže iskustvo vjere, ne libe se svjedočiti ga, eto ti Antunovskog hoda, eto ti tolikih susreta javne, nazovi javne manifestacije vjere, dokle god je takvih, ja se ne bojim da će bilo što nadvice nad naše društvo ili kako to izreći, jer ovi mladi zaista i to jesu. Kvalitetan kvasec i kvalitetna sol, naše je truditi se da toga ne nestane, jednostavno njima dati do znanja tu smo, radi vas, zbog vas i želimo s vama ići dalje, naprijed. Da je ova tema itekako važna, svjedoči i trenutni teološko-pastoralni seminar koji se održava u Đakovu, a tema je Mladi kao posebna briga crkve, stanje i perspektiva u pastoralu mladih. Nadbiskup Đuro Hranić je rekao da nije bitna samo doktrinarna formacija, nego je istaknuo sve ono što, recimo, vi radite u svojim zajednicama, a to je da se slavi, pjeva, sluša konkretna svjedočanstva, da se iskusi zajednički susret sa živim Bogom. Sa trojica ste mladi i znate kako je to biti mlad, koliko mladi traže razumijevanja, brige, pažnje. Vjerujem da im i znate pružiti ruku i da ste na neki način već imali iskustva i s programima, ali i sa osobnim susretima s mladima, pa bih vas, evo, privodimo emisiju u kraju, svakoga pitao što vi mislite, je li važniji program i pastoralni projekti ili je itekako važno vaše svjedočanstvo života, odnosno vaša autentičnost? Fra Ivane. Ma najvažnije je otvorenost Duhu Svetome, to smo pozvani uvijek biti nekako više otvoreni, to ne možemo svojim snagama učiniti. Što god radili, bilo da nešto preko interneta napišeš, snimiš neki video, najbitniji je Duh, da tu ima Duha, da je to pomazano Duhom Svetim. I to onda ima snagu dodirnuti nečije srce. I to nije tvoje djelo, nego opet onda djelo Duha Svetoga. I to je to. I ako smo Duhu Božjem otvoreni, onda koristili mi medije ili susrete u živo, taj isti Duh kojemu smo otvoreni će djelovati onda preko nas. To je ključ. Pa po meni je svakako ključno naša autentičnost, nas kao lidera koji ih vodimo, jer oni nas promatraju. Ako oni vide da je nama stalo do nečega, da to živimo, normalno da imamo nad njima autoritet. Dakle, mi smo ono što je rečeno već, oni koji njih oblikujemo, formiramo. E sad ovise na nama, jel to želimo. Mislim da autentičnost je jako važna i to oni istaknu. Danas mladi se ne boje reći istinu u očinama. Dakle, živiš, ne živiš, kakav si, oni meni to reknu sve u facu. Dakle, oni su mi najbolji ispit savjesti. Druga strana, važni su programi, ne bih rekao programi, stvari koje ih dovode do Boga. Evo recimo, nama je centralni događaj susreta koje se okupljamo četvrtkom, nećete vjerovati, klanjanje. Dakle, mi na kraju samo snimimo tu eksploziju radosti koje je slavljenje ostalo. Ali sad vremena oni klanjaju. Znači, nijedan susret nismo imali bez klanjanja. A mnogi su mi rekli, pa šta će ti to, pa neće ti na to mladi dolaziti, pa to neće više ni bakica da dolaze. Međutim, ne isto, oni baš traže to. I to ih neće nikad razočarati. Predavač, fra Stjepan, bilo ko kada dođe će ih može razočarati temom, Isus se još nijednom nije razočarao. I ja se tu onda ne bojim, jer im ne dajemo sebe, dajemo im Isusa. Počasni Tušek. Slažem se, to je povezanost. Pastoralni program, to je čisto tehnička stvar koja vjerujem da mora postojati, jer moraš znati što njim želiš ponuditi. Ali ako je on samo utemeljen na meni samome i na mojoj želji da ja napravim nešto, ili da ja postanem ovakav ili onakav, popularan, nepopularan, ili okupim ili ne okupim mase, a iz svega toga isključim Krista, mladi će to prepoznati. Možda će ispočetka dolaziti radi mene, ali ću ostati prazan.
Zato je povezanost između stvaranja pastoralnog plana i programa i autentičnosti koja proizlazi iz moje duhovnosti, molitve i osobne povezanosti s Kristom nešto što mladi, vjerujem, prepoznaju i bez čega jednostavno nema uspjeha. Možemo se truditi, sjetimo se apostola, cijelu noć bacat mrežu, ali ako to ne učinimo na njegovu riječ s punim povjerenjem, prazan nam je ulov. I sam program opet nadahnjuje onda gospodin i kroz molitvu osluškuješ taj program, kako ga onda možda koncipirati. To je opet povezano jedno s drugim i Bog djeluje. Hvala lijepo svima na gostovanju. Hvala vam. Stigli smo do kraja emisije Argumenti Hrvatskog katoličkog radija. Vama poštovani slušatelji i gledatelji, također hvala na pozornosti. Ja sam Branimir Gubić, sutra je sama kolega Ivan Tašev. Do slušanja i doviđenja. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? A crkva je i ljudska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti.